Lokalne vlasti u našoj opštini u zadnjem periodu su uložile velike napore, možemo reći učinile su veliki iskorak kako bi naše rijeke bile što čišće, kako bi što manja količina plastike, stakla i drugog otpada završilo u ovim našim ljepoticama kao što je i rijeka Rama. Kućnim i njemu sličnim otpadom u smislu odluke o komunalnom redu smatraju se čvrsti otpaci koji nastaju u stanovima, zajedničkim prostorijama stambenih zgrada, poslovnim prostorijama, garažama i dvorištima, a koji se po svojoj veličini mogu odlagati u posude namijenjene za kućni otpad. Kućnim otpadom ne smatraju se zemlja, piljevina, životinski otpad, otpaci i ostaci građevinskog materijala, šljaka, podrumski i dvorišni tavanski otpad u većim količinama kao i drugi otpaci koji nastaju u procesu industrijske, zanatske, građevinske, poljoprivredne i druge proizvodne djelatnosti. Naš cilj je prikupiti sav komunalni otpad na području općine Prozor Rama, a zatim prikupljeni otpad razvrstati i iskoristiti sve iskoristive komponente. Naš ekopark sastoji se od dvije zasebne jedinice, postrojenje za sortiranje miješanog komunalnog otpada, odnosno sortirnice otpada, a tamo se, s druge strane, se nalazi kompostana biološkog otpada. Naša sortirnica otpada kapaciteta je 3 tone po satu, gdje mi izdvajamo 8 vrsta otpada i taj otpad zatim plasiramo dalje na tržište. Komunalni otpad nije smeće. Komunalni otpad se može sav iskoristiti i mi to u općini Prozor Rama radimo. Proces razvrstavanja otpada započinje samim odvozom otpada iz kontejnera, odnosno posuda od otpada, gdje mi zatim taj otpad dolazi u naš ekopark, gdje mi najprije pristupamo vaganju kako bi imali sve one ulazne informacije o tom istom otpadu. Zatim naši radnici u našem postrojenju na sortirnoj traci izdvajaju sve one bitne komponente otpada koje mi onda dalje plasiramo na tržište. Jedna od osnovnih zadaća u procesu gospodarenja otpada je proces recikliranja i razvrstavanja otpada. Izgradnjom i ulaganjem odgovarajućih pogona za zbrinjavanje i recikliranje otpada pokazujemo visok nivo ekološke svijesti u svrhu zaštite ljudi i okoliša. U procesu zbrinjavanja komunalnog otpada mi izdvajamo sav organski otpad koji dalje prerađujemo u kompost u ovom postrojenju ovdje. Cilj nam je proizvesti kompost koji ćemo dalje prodavati na tržištu. Naša općina Prozor Rama obiluje mnogobrojnim prirodnim ljepotama. Ovdje se nalazimo na dugama na gornjem vodopadu i uz pravilno gospodarenje otpada ovakve prirodne ljepote možemo ostaviti i narednim generacijama. Nalaze se mnogobrojne biljne i životinjske vrste, također definitivno ovo je mjesto gdje još uvijek nije dovoljno istraženo i zahvaljujući reciklažnom dvorištu u ovakve rijeke, vodopade, ovakva mjesta će dolaziti što manje otpada koji bi mogli onečistiti i dodatno ugroziti biljni i životinjski svijet. U prethodnom razdoblju smo postavili boksove za odvojene sakupljanje kartona, uz to imamo i kontejnere za odvojene sakupljanje stakla, pa evo pozivam građane da i oni aktivno sudjeluju u tom odvojenom prikupljanju, odnosno sakupljanju otpada, kako bi nam bilo svima lakše u radu i kako bi bili učinkovitiji.
plastični otpad koji bi završavao u našim rijekama i nizvodno bi dolazio do svih rijeka, posebno do Neretve i dalje, možemo reći, do Jadranskog mora. Samim tim smo učinili korak da učinimo što manju količinu otpada i u Jadranskom moru, posebno mikroplastike koja je itekako opasna za floru i faunu, posebno za planktonske organizme koji su pokretač hranidbenog lanca. Samim tim sudjelujemo i mi ovdje konkretno na očuvanju zdravlja, i ne samo nas ovdje, nego i možemo reći dijela ovog pučanstva koje živi nizvodno od rijeke Rame i sve do Jadranskog mora. Pravilnim odlaganjem komunalnog otpada učinimo našu općinu Proza Rama još ljepšom. Budući da je veliki korak učinjen, svatko od nas bi trebao učiniti i dati od sebe određene napore kako bi pravilnim selektiranjem otpada taj otpad lakše dolazio do sortirnice i omogućili ljudima koji tu rade manje napore, manje posla. I mislim da bi bilo nužno i potrebno edukacija lokalnog stanovništva da što manje tog plastičnog otpada, staklenog otpada i svog drugog otpada završava u okolišu koji je predivan i koji može biti svima nama poticaj za razvoj turizma, za razvoj zdravog okoliša i kompletno za zdravlje pučanstva naše općine.